Svijet govori da je biti sa mnom gubitak vremena. Svijet ne razumije što znači biti u tišini. Ali često onaj svijet unutar tebe je puno gori od sve buke svijeta koja te želi zapriječiti da dođeš k meni. Tu unutrini, tu nastaju problemi. Tvoja nutrina često odbija biti sa mnom. Tvoja nutrina nađe lako izgovor. Još se puno oslanjaš na sebe. Tu unutrini rađaju se opravdanja, prepreke. Tu su porušeni mostovi između neba i zemlje. Tu unutrinu tvoju želim doći, ispuniti, sagraditi. Taj novi svijet želim unijeti u tvoj svijet, tvoju nutrinu. Dozivam ti u svijest da bez mene ne možeš. Pozivam te na hrabrost nedjelovanja, na hrabrost pasivnosti i tišine, šutnje, onu koja je izabrala i Marija kad je sjedila, slušala, upijala. Upamti da tek tvoja pasivnost, neaktivnost, šutnja omogućuje moje istinsko djelovanje u tvom životu i preko tvoga života u životima tolikih ljudi. Kada ti sjediš i slušaš, kada si pasivna i kad primaš, onda je tvoj unutarnji svijet obogaćen mojim djelovanjem. Koliko želim to tvoje siromaštvo. Ti misliš da trebaš u molitvi, u duhovnosti činiti puno. Da trebaš činiti ovo i ono. Naprežeš se, želeći nešto što ni sama ne znaš što je. Meni treba tvoje nečinjenje, tvoje nedjelovanje, tvoje siromaštvo, prazne i nemoćne ruke, uho koje će slušati i čuti, srce koje će ljubiti. Meni treba tvoja bijeda i siromaštvo duše, kako bi ja učinio velika djela. Mnogi ne ljube to siromaštvo. Žele biti nešto. Žele biti veliki. I kad se nađu slomljeni, kad padnu, sagriješe, čude se. Obudi ta siromašna, ponizna duša. Sjedi do mojih nogu, dođi u tišini i tu ću te ispunjati svojom ljubavlju, mojim duhom. Tu ću ulaziti u pore tvoga bića i izlijevati u tebe mir, izlijevati u tvoje biće moje božansko milosrđe. Tu ću natapati iz božanskih vrela čežnju tvoga srca. Tu u tišini napojit ću tvoju žeć, nahraniti tvoju glad, odjenut i osloboditi iz tvojih zatvora
tu ću dati tebi samoga sebe, ući u tvoju nutrinu i moj svijet i tvoj svijet, moja nutrina i tvoja nutrina postaće jedno. Kako čeznem za tim jedinstvom, čezneš li ti za mnom?